Poštovani gledatelji, dobar dan. Lijepo vas pozdravljamo iz studija Večernjeg lista u Zagrebu. A ujedno ću iskoristiti priliku da čestitam kolegi Juzi Pavkoviću i njegovu timu na početku rada televizije Večernjeg lista u Bosni i Hercegovini. Za tu prigodu u goste smo pozvali ministra vanjskih poslova Republike Hrvatske, pa ga evo lijepo pozdravljam, dobro nam došli. Evo, još bolje vas našao, ja bih se isto priključio čestitkama gospodinu Jozi Pavkoviću upravo na toj fantastičnoj ideji kreiranja, znači osmišljavanja i širenja zapravo tih medijskih platformi koji zapravo znači otkrivanje tog novog oblika komunikacije, novih kanala komunikacije, što je jako dobro. Time zapravo širite, mislim, i mogućnost da javnost gleda, bude prisutnija, i to je jako zapravo dobro. I bit će u svakom slučaju na korist svih građana, ne samo Republike Hrvatske, nego i Bosne i Hercegovine. Tako da zapravo to jača još povezivanje i to je dodatna vrijednost u tom pogledu. Slažem se. Evo, idemo mi onda na naša pitanja. Gospodine ministre, kako vi i vaše ministarstvo funkcionirate u ovo vrijeme pandemije koronavirusa? Vrlo je neobično, traje to već dulje vrijeme. Imate li manji broj susrete sa kolegama, ministrima vanjskih poslova, sa delegacijama? Opišite nam malo kako to izgleda. Pa mi smo se vrlo dobro prilagodili, znači, tom jednom novom vremenu kojeg nismo očekivali, pandemiji COVID-19. Koje nas je bilo zapravo iznenadilo negdje u veljači, početkom ožujka kada smo se zapravo u vrijeme našeg predsjedanja morali prilagoditi. Mi smo bili ti koji su predsjedali, koji su morali predložiti nove oblike komunikacije, odnosno zapravo susrete virtualnim putem, što je zapravo i značilo, znate, i formalno pravno, jer sastajanje nije izvan fizičkog bilo drugačije zamišljeno, znači formalno pravno, kako bi se dogovorili zaključci, odnosno pisanim putem, procedure. To je za nas zapravo bio veliki izazov. Nema susreta, znači, ili su ti susreti su zapravo reducirani, ali zapravo uopće nije bilo susreta i sve se odvijalo zapravo virtualnim putem. Ali mi u Ministarstvu vanjskih poslova svejedno smo imali, znate, od slučaja do slučaja, smo imali i fizičke susrete, ali dakako uz poštivanje epidemioloških mjera, dakle tu mi nismo, osim što su možda bili reducirani ti susreti, ali mi nismo odustali, znači, od aktivnog angažmana. Ja mogu reći da glede toga je zapravo odnosi, međunarodni odnosi, vanjska politika nije ničim izgubila na intenzitetu. Ja sam već imao u siječnju mjesecu 3 ministra u Hrvatskoj koji su posjetili Banovinu i to izravno još sa konkretnom pomoći. U veljači mjesecu, evo večeras danas imamo slovačkog ministra vanjskih poslova, 26. veljače dolazi turski ministar vanjskih poslova, a u ožujku ću imati isto tako odlazaka i sam, znači izvan Republike Hrvatske. Tako što se tiče toga djelovanja moga kao ministra vanjskih poslova, mi radimo normalno kao i radimo. Doduše ovo vrijeme vjerojatno imate više video konferencija, možda taj kontakt. Da, to je jedna kombinacija video, međutim znate, to je ona zapravo depersonalizira zapravo sve skupa i ipak je puno je realnije, znate, realniji je svijet, onaj svijet kojeg je čovjek kao socijalno biće naviklo, dakle to su fizički susreti. Naravno da u takvom jednom svijetu pandemije gdje postoji, znači, opasnost od zaraze, znači što ide na zdravlje pučanstva, čovječanstva, jasno da moramo stvoriti neke privremene oblike komunikacije, epidemioloških mjera kako bi se prevladala kriza nakon cjepiva, što čini mi se da bi moglo biti baš negdje uskoro da ćemo moći imati susrete kao što smo imali ranije. Evo, svi se nadamo da ćemo početi normalno raditi, jel? A sad pređemo mi na ova naša pitanja koja se tiču zapravo odnosa, političkih odnosa između Zagreba i Sarajeva, odnosno između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, s obzirom na to da je ovaj razgovor u prvom redu namijenjen našim gledateljima u Bosni i Hercegovini, jel? Pa evo, prvo me zanima, čini se da u Hrvatskoj postoji konsenzus između predsjednika Republike Zorana Milanovića i premijera, odnosno vlade Republike Hrvatske, kad je riječ o politici u Bosni i Hercegovini, prema Bosni i Hercegovini. Da li se slažete s tom ocjenom? I moje drugo pitanje bi bilo, da li taj konsenzus podržava i politička oporba u Hrvatskoj?
Pa prije svega treba imati u vidu činjenicu da Hrvatska s Bosnom i Hercegovinom dijeli najdužu granicu i da je Hrvatska jedina zemlja članica EU upravo koja dijeli tu granicu. Hrvatska i Bosna i Hercegovina imaju možda najviše zajedničkom u jugoistočnoj Europi i s obzirom na Hrvate u Bosni i Hercegovini kao konstitutivni narod. Hrvatska je pravi iskreni zagovaratelj euroatlantskog puta Bosne i Hercegovine, a evo i dobro ste rekli u vašem zapravo na neki način ja bih rekao konstatirajućem ili sugestivnom pitanju, da, što se tiče Bosne i Hercegovine postoji konsenzus vlasti, znači od predsjednika, premijera, cijele vlade, ministara. A što se tiče oporbe, ja bih rekao da oporba prije svega se bavi načinima dolaska na vlast, tako da i ne razmišlja možda toliko o tom sadržaju, nego eventualno kako bi se taj sadržaj sa njihove točke gledišta ne sagledavao u onoj punoj razini rezultatima koji jesu zapravo vidljivi kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. Mm-hmm. Pa dobro, čini se da ponekad recimo tu imamo dojam da neki recimo oporbeni političari, možda čak i čelnici, na neki način na tu politiku Hrvatsku prema Bosni i Hercegovini gledaju malo drugačije. Ajde recimo da su oni za možda malo rezerviranije recimo te odnose. Pa recimo možemo postaviti pitanje što mislite vi, jesu li oni svjesni da opstanak Hrvata u Bosni i Hercegovini nije samo jedno obično političko pitanje, nego da je zapravo riječ o strateškom pitanju za Republiku Hrvatsku? Pa upravo tako. Pa kad pogledate zapravo da je vrlo tanka granica što idete južnije, to je znači to vrlo je tanka zapravo ta granica i još imamo i zapravo taj prelazak preko Neuma gdje sada ćemo to prevladati gradnjom Pelješkog mosta. Naravno da je zapravo važna stabilnost, a stabilnost u Bosni i Hercegovini ovog trenutka je isto tako ugrožena ovom migrantskom krizom. I ako vi vidite zapravo da je na činjenicu da je svaki treći stanovnik Republike Hrvatske, građan Republike Hrvatske podrijetlom iz Bosne i Hercegovine, onda imate u vidu činjenicu s jedne strane da je Bosna i Hercegovina biološki rezervat Hrvata u Republici Hrvatskoj, s druge strane demografska slika je kudikamo lošija nego unazad 30 godina, a da ne govorimo u ranim stoljećima, pa i u 19. stoljeću, kada je posto Hrvata bio izrazito visok u Bosni i Hercegovini. A da ne govorimo zapravo o cijeloj povijesti Bosne i Hercegovine, sadašnja Bosna i Hercegovina i njene granice su rezultat znači Berlinskog kongresa 1878. godine, 20 godina poslije pripajanjem Austrije, Bosne i Hercegovine. Austro-Ugarske. Austrije prije svega. Austrije, pa to je bila Austro-Ugarsko carstvo, ali Austrija je zapravo izvršila pripajanje 20 godina poslije, znači najprije okupacija, onda pripajanje, Anschluss. I znači sad pitanje u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, gdje je ta Bosna i Hercegovina kao jedna multietnička minijatura i kao takva isto tako za vrijeme komunističke Jugoslavije. Kada pogledate recimo sva ona teška vremena, sad govorimo isto i o Hrvatima, i zapravo pitanju identiteta u Bosni i Hercegovini, kroz sva ona stoljeća ranija, to su kada je zapravo bilo teško se boriti i očuvati taj identitet, i sada kad imate demokraciju u 21. stoljeću, znači mi moramo brinuti i gledati zapravo kako se očuvati taj hrvatski identitet u Bosni i Hercegovini, što je jako važno. Doći ćemo do toga još malo. Možete mi reći kako ocjenjujete odnose između Zagreba i Sarajeva? Pa ja bih rekao da mi imamo ipak jednu dobru suradnju, ta bi suradnja mogla biti puno bolja. Mislim da bi Bosna i Hercegovina trebala i mogla još više koristiti Republiku Hrvatsku, budući da je Republika Hrvatska ostvarila uglavnom one najvažnije vanjsko-političke ciljeve, to je članstvo u NATO-u, članstvo u Europskoj uniji. I mislim da iskustvo Hrvatske, njeno znanje može pridonijeti zapravo isto tako funkcionalnosti Bosne i Hercegovine, prosperitetu Bosne i Hercegovine, ekspertiza upravo može pomoći Bosni i Hercegovini kako bi isto tako ispunila 14 prioriteta i kako bi put Bosne i Hercegovine bio uskoro rezultirao pozivom za kandidatskim statusom.
Dobro, s obzirom na specifičnost Bosne i Hercegovine koja zapravo nema jednu politiku, ima, možemo reći, tri politike, s obzirom na to da je sastavljena od triju konstitutivnih naroda, stječe se dojem, ali to nije samo u posljednje vrijeme, da su Bošnjaci ili predstavnici Bošnjaka, dakle njihovi političari, vrlo kritični prema Hrvatskoj i prema potezima vlade Republike Hrvatske. Recimo, možemo se prisjetiti, ne znam, kad je Hrvatska sklopila sporazum sa kineskom kompanijom da gradi Pelješki most, već smo imali tada notu prijetnje praktički, jeli, da će ovoga dići taj problem na međunarodnu razinu. Nedavno smo imali, dakle, ministricu vanjskih poslova Biseru Turković, koja je također uložila jedan prosvjed zbog hrvatske odluke da proglasi isključivi gospodarski pojas. Kako bi se to objasnili? Pa tu govorimo zapravo o nadležnosti. Znači, kada je vanjska politika, biste vidjeli zapravo reakciju i jednog člana predsjedništva koji se zapravo nije složio s tom notom. Da, mislite na Milorada Dodika. Ja? Tako je. Ja sam razgovarao sa ministricom Biserom Turković telefonski i najavio sam zapravo, kao što sam to najavio i crnogorskom kolegi, albanskom kolegi, ali naravno prije svega talijanskom i slovenskom, jer smo članica Europske unije i imali smo tu našu zajedničku trilateralu. Ali paralelno sa mojim razgovorom je naš veleposlanik isto u Sarajevu predao notu, informaciju o tome da o namjeri Hrvatske za proglašenjem isključivog gospodarskog pojasa koji neće, dakle koji ne mijenja ništa kada je u pitanju isto tako ZERP. Dakle, Hrvatska će, dakle, temeljem isključivog gospodarskog pojasa mogućnost je normalna prolazak i brodova kroz teritorijalno more Republike Hrvatske do otvorenoga mora. Dakle, osigurat ćemo nesmetani prolaz, isključivi gospodarski pojas temeljem međunarodnih akata, prije svega Međunarodne konvencije o pravu mora, dopušta prelete, plovidbu, polaganje kabela i tako dalje. Tako da tu ne vidimo zapravo razlog i zabrinutost, a to je sve veleposlanik objasnio i gospodinu Zoranu Teleti, koji je predsjedatelj Vijeća ministara, tako da i s te strane smo dobili apsolutno čak i čestitke da to Hrvatska čini. Dakle, to su suverena prava, to je ono što nam pripada temeljem međunarodnog, dakle, međunarodne konvencije o pravu mora i ostalih akata međunarodnog prava koji se bave pitanjem mora, tako da nas je zapravo mjesec i pol dana nakon svega toga začudila ta nota, ali vidjeli ste i zapravo reakcije njihove strane, tako da s obzirom da je tu očito pitanje nadležnosti, onda nismo ni mogli prihvatiti tu notu kao legitimnu, jer i u samoj Bosni i Hercegovini se pokazalo zapravo da vlasti nisu složne oko toga. Dakle, nama je važno ustanoviti zapravo je li to osobni stav ili je to usuglašeni stav onih institucija koje su temeljem Ustava, dakle, imaju nadležnost. Jer recimo imamo jedan dobar primjer kada je u pitanju Trgovska gora, tu je neki način bila određena konsenzus svih tih nositelja vlasti jednog, drugog i trećeg naroda, tako da ovo je primjer recimo gdje se nije postupilo tako. Znači, samo da objasnimo gledateljima, riječ je o mjestu gdje je predviđeno, dakle, odlaganje nuklearnog otpada. Dakle, okay. Recite mi, je li gospođa Turković, odnosno ministrica Turković, odnosno Sarajevo ili barem taj dio bošnjačke politike prihvatio vaše obrazloženje uvezano za proglašenje i slučaj gospodarskog pojasa i općenito, dakle, cijeli taj kompleks koji se tiče i Pelješkog mosta. Dakle, je li oni prihvaćaju to obrazloženje? Pa, gledajući upravo kako sam objasnio, član predsjedništva je to prihvatio, predsjedatelj Vijeća ministara jeste, ali izgleda je to odvojeno mišljenje bošnjačke strane. Da. Mislite li da to možda ima neke veze sa ovim neriješenim graničnim nekim pitanjima? Naime, kao što je poznato, tu na području Kleka postoji jedan granični spor, dakle, Sarajevo ili taj dio politike bošnjačke smatra da tu nisu riješeni, dakle, nisu riješena granična pitanja. Imamo, dakle, ovaj veliki i mali Školj. Dakle, da li je ova reakcija povezana možda sa tim graničnim pitanjem? Pa ne bih rekao, jer zapravo taj sporazum je potpisan, 1999. ali nije nikada ratificiran.
u Hrvatskom saboru, ali mi u principu radimo sve kao da je on i u praksi, dakle nema nikakvih problema. Nego ono što bi bilo zapravo dobro, to je zapravo sve naše otvorena pitanja riješiti razgovorom, dijalogom, na što mi smo, dakle, otvoreni za to. Da, da. Idemo sad na izborni zakon u Bosni i Hercegovini. Mislim, nažalost, Hrvati su upravo zahvaljujući tome zakonu ili zbog toga zakona dovedeni u neravnopravan položaj. Pa zbog toga, recimo, taj zakon omogućuje da se, da im drugi narodi imenuju pa i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Na taj način je Željko Komšić dva puta postao član predsjedništva Bosne i Hercegovine kao predstavnik hrvatskog naroda. Jel? Je li na pomalu rješenje kad se Hrvati u Bosni i Hercegovini mogu nadati da taj izborni zakon napokon da se ispravi u skladu sa odlukom Ustavnog suda? Pa on bi trebao se potpisati sigurno negdje do kraja proljeća, znači ove godine, jer je iduća godina izborna godina. 17. lipnja prošle godine potpisali su ga bošnjački predstavnik Izetbegović i hrvatski Čović. Dakle, dva sporazuma, jedan je o lokalnim izborima u Mostaru i ovaj izborni zakon. Mislim da bi on trebao svakako biti jedan rezultat ili kontribucija zapravo uređenije Bosne i Hercegovine, dogovora oko participacije u državnoj vlasti i ispravljanja zapravo onih diskriminacija koje su postojale nakon Daytonskog sporazuma, kada su visoki predstavnici proizvoljno ulazili zapravo u te promjene, to je takozvane puzajuće promjene, znači dovodili su, zapravo mijenjali su određene odredbe koje su zapravo išle na štetu hrvatskog naroda. Jer zapravo po duhu i slovu Daytonskog sporazuma, gdje su se dogovorili zapravo tri konstitutivna naroda u budućem uređenju Bosne i Hercegovine, znači dogovoreno, znači da ta participacija bude jednaka, znači omogućena jednakopravnost i ravnopravnost. Zato imate tročlano predsjedništvo. Zašto ono nije petoročlano? Zašto ono nije jednočlano? Ono je tročlano, kako bi zapravo u tom tročlanom predsjedništvu bili predstavnici tih naroda. Znači, nije važno tko je u predsjedništvu, važno je zapravo da on bude izabran od tih naroda. To je duh i slovo Daytonskog sporazuma. I zato je zapravo važan promjena izbornog zakona koja bi zapravo to omogućila isto tako i na svim razinama vlasti, kako na županijskim, znači lokalnim, i kako bi se zapravo svi građani, bez obzira koliko ih je bilo, ovdje nije stvar u tome je li Bošnjaka 50%, je li Srba 30% ili više, ili je Hrvata, nažalost, puno manje, ali upravo da se izbjegne preglasavanje. Vi imate recimo jedan belgijski primjer gdje recimo imate i Valonce i Flamance, imate i Njemce kojih je 0,7% i nije važno koliko je posto, dakle svi oni adekvatno participiraju. Ili imate recimo Švicarsku koja nije istina članica Europske unije, ali upravo jedna paradigma, dobar primjer ili jedna čarobna formula kako ste vi uspjeli riješiti tri naroda, odnosno zapravo sa retoromancima i četiri, kojih je možda 0,01%, ali da su to, da svi žive, imaju jednaka prava, jer je Švicarska znači domovina i švicarskih Njemaca, švicarskih Francuza, švicarskih Italijana i retoromana. Tako bi trebalo i u Bosni i Hercegovini, jer je zapravo bio apsurd da su, recimo, ti narodi sačuvali zapravo u teškim vremenima, u vremenima kada nije bilo demokracije, da su se izborili i sačuvali identitet, a da ga izgube recimo u demokratskom svijetu u 21. stoljeću, kada se bore društva i osobito liberalne demokracije za razne identitete. I sada da vi izgubite temelji identitet. Jer morate znati zapravo da Bosna i Hercegovina je jedna multietnička zajednica koja je takva već stoljećima i ona takva treba onda i ostati. Međutim, bošnjačka politika zagovara ravnopravnost svih naroda, međutim, svim silama se zapravo bori za građansko uređenje Bosne i Hercegovine. Neki će nazvati to ne građansko uređenje, nego zapravo za unitarnu Bosnu i Hercegovinu, koja u svakom slučaju ne bi odgovarala hrvatskom narodu, pa ni srpskom narodu u Bosni i Hercegovini.
U tom kontekstu čini se da bošnjačka politika velike nade polaže i u administraciju novog američkog predsjednika Joea Bidena. Dakle, prema nekim medijskim napisima, ja sad ne znam što je točno, to vas želim pitati, dakle, je li doista točno da politika, dakle, kako se politika Sjedinjenih Američkih Država želi fokusirati na ovo područje, na jugoistok Europe, u prvom redu, pa onda znači i na Bosnu i Hercegovinu, je li točno, dakle, da administracija Joea Bidena također je sklona tom građanskom uređenju Bosne i Hercegovine, a nasuprot, dakle, ovom nacionalnom ustroju kakav imamo do sada, barem kakav je onaj predviđen Ustavom, jel? Vidite, mi živimo u 21. stoljeću. Znači, u jednom stoljeću kada se bilo kakvi ratovi nisu dozvoljeni, izbjegavaju se, postoje europske vrijednosti koje dijelimo mi zajedno i s Amerikom, zato govorimo uvijek o jačanju transatlantskih odnosa, govorimo o, isto tako i kad govorimo o svjetskom poretku, govorimo onda o multilateralizmu, jer svi smo zapravo opredjeljeni za mir, da kako ima i država koje imaju autokratske režime i tako dalje, ali mi smo ovdje zapravo na europskom kontinentu koji se zapravo nastoji afirmirati kao jedna politička unija ravnopravnih država u kojima će vladati, znači, demokracija, vladavina prava, ljudska prava, u kojima će zapravo se poštivati temeljne vrijednosti. Hrvatska je članica Europske unije, Hrvatska je članica NATO-a, kao što je to su i Sjedinjene Američke Države. Mi imamo apsolutno jako dobre partnerske odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali ovdje, znači, ne možemo govoriti deus et machina, koji netko će se pojaviti, pa sad će taj nametnuti nekakve umjetne modele. Ovdje nisu modeli zbog modela, nego zbog ljudi. Znači, treba vidjeti kakvo je, kakva je želja naroda u Bosni i Hercegovini. Oni su ti koji će kazati ovaj nam oblik vladavine paše ili ne paše. Zapravo svaka država, ako hoćete, je demokratska i građanska država. Ali ovdje se radi zapravo o jednoj specifičnoj državi koja ima, znači, u svom ustavu, u Daytonskom, u Pariškom sporazumu, da je, znači, država, jedna država sastavljena od dva entiteta i tri konstitutivna naroda i ostalih. Prema tome, ne možemo danas mi dopustiti da se nametnu umjetni modeli koji će ići, recimo, na štetu bilo kojega naroda. Ostalo, to je model koji je nametnula sama Amerika. Dakle, Sjedinjene Američke Države u vrijeme bila Clintona, jel? Da, ali kažem opet, mislite na Daytonski sporazum. Točno. Da, dobro, uz dogovor ipak predstavnika ta tri naroda. Dakle, oni su 95. godine, dakle, imali ste najprije Washingtonski sporazum, 94. godine, onda ste potom imali Daytonski sporazum, ali tu su bili predstavnici, znači, sva tri naroda u Bosni i Hercegovini. Daytonski sporazum možda nije idealan, ali on je zaustavio rat, imali ste i predstavnike, isto tako, i predsjednika Republike Hrvatske Franju Tuđmana, imali ste isto tako i predstavnika Srbije. U svakom slučaju, situacija koja jamči pa i minimalni mir, dobro je kao ishodište da bi se gradila ta država, da bi se izgrađivala u još bolju, ravnopravniju, demokratskiju zajednicu ravnopravnih naroda, konstitutivnih naroda. Mislim da je to bila zapravo, kako god, realnost u tom trenutku, jedna polazna osnova zapravo za zaštitu i garanciju svih prava ta tri naroda u Bosni i Hercegovini. I ja se nadam sigurno da će Hrvatska, i tu će Hrvatska biti aktivni zagovaratelj, dakle, mi nećemo dopustiti da budu ugrožena prava hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Zapravo to sam htio i da potvrdite, odnosno da to bude nekakav zaključak, dakle, bez obzira na pokušaje, dakle, izvana da se promijeni ta politika ili da se promijene ustroj Bosne i Hercegovine, Hrvatska ima odgovor, odnosno aktivan pristup upravo ovo što... Hrvatska ima odgovornost. Prema tome, sve ono što dolazi, znači, ako je hrvatski narod, dakle, to je kao prije svega ustavna obveza i na koncu mi smo supotpisnice Daytonsko-Pariškog sporazuma. Ali ako Hrvatska, dakle, ako su Hrvati u Bosni i Hercegovini i njihovi predstavnici, znači, politička elita, sve što oni dogovore i ako su oni zadovoljni, mi to podržavamo. Ali ukoliko je hrvatski narod ugrožen i ako politički predstavnici su preglasani, ukoliko nisu zadovoljni, Hrvatska mora pomoći. Znači, traženjem
odgovarajućih instrumenata, formata, rješenja koja će zapravo pomoći da bi oni bili ravnopravni, ono što im zapravo stoji u Ustavu i što stoji u Daytonskom pariškom sporazumu. Oni ne mogu, dakle, niti ja narod u Bosni i Hercegovini ne može imati više od drugoga, niti manje od drugoga. Prema tome, jednakopravnost i ravnopravnost, to je zapravo formula. I tu formulu želimo zapravo vidjeti u praksi. Tome znači jednakopravnost svih, sva tri naroda i ostalih u Bosni i Hercegovini, to je ono za što ćemo se zalagati, a da bi se to zapravo uspjelo, mi inzistiramo, odnosno predlažemo zapravo promjenu izbornog zakona. Dobro, evo, lagano idemo prema kraju ovoga intervjua. Samo me, dakle, zanima još, je li možda u dogledno vrijeme predviđeno možda neki bilateralni susret sa vašim kolegama iz Bosne i Hercegovine ili uopće na bilo kojoj razini? Pa sad mi jesmo dogovarali isto tako i sastanak zapravo s jedne strane Vijeća ministara i Vlade Republike Hrvatske, međutim kako je zapravo su svi ti susreti fizičke naravi zapravo nemoguće i teško je to okupiti, onda smo to prolongirali za jedno bolje vrijeme koje će doći, ali prije svega znate tu moramo isto tako mislim preko nekih stvari doista je teško recimo prijeći, osobito izjava da je hrvatska uloga, dakle Republike Hrvatske od 92. godine, mislim izjava isto ministrice koju sam jako teško doživio, znate pitanje ono igra sapun, parfem i tako dalje, da nema dovoljno. Da oni nisu zapravo shvatili predsjednika Milanovića? Ja mislim da nisu, znači mi ne možemo prijeći preko toga, upravo je obrnuto da je Hrvatska, da nije bilo Republike Hrvatske od 92. godine, ja se pitam kakva bi bila Bosna i Hercegovina. Republika Hrvatska je prva priznala cjelovitost, teritorijalnu cjelovitost, integritet i međunarodno, znači priznala Bosnu i Hercegovinu. Hrvati u Bosnu i Hercegovini su na referendumu glasovali za cjelovitu Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska je prihvatila sve planove koji su krenuli su od Kotiljerovog plana pa nadalje. Ja se sjećam da sam bio u vladinom stožeru, odnosno uredu za izbjeglice, pa mi smo ovdje imali oko milijun izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, od čega je 80% bilo Bošnjaka. Kamo su išli? Išli su u Hrvatsku, pa i dalje, ali u Hrvatsku prije svega. Hrvatska je pomagala uz znak, zapravo uz podršku političkog vodstva Hrvatske, dakle humanitarnu i vojnu pomoć, dakle, koja se odvijela preko Hrvatske, znači. Hrvatska je zajedno, predsjednik Tuđman, ako se sjećate, 22. srpnja 95. godine sa predsjednikom Alijom Izetbegovićem, kojeg kasnije predsjednik Tuđman i odlikovao, spriječili su potpisivanje Splitske deklaracije, spriječili su humanitarnu katastrofu koja se dogodila desetak dana ranije u Srebrenici, zapravo upravo bihački džep i tako dalje. Vjerojatno bi se ista stvar dogodila u Bihaću, međutim, bošnjačka historiografija uopće, ili recimo jedan dio bosnačke historiografije, gleda na to potpuno drugačije. Kod nas je, čini se logično ovoga objašnjenja, da je hrvatska vojska u Oluji naravno spasila i bihački džep, međutim njihovi historiografi tumače to malo drugačije, zapravo na svoj način. Hoće reći čak da je hrvatska vojska, da su oni pomogli hrvatskoj vojsci da lakše oslobodi to područje, s obzirom na to da su održali Bihać, taj džep koji nije pao. Ali to otvara cijeli niz, dakle, novih pitanja. Jasno, ali to uvijek, znate, subjektivnost, zapravo svako se može boriti za vlastiti osjećaj, međutim, činjenice demantiraju taj subjektivni osjećaj. Da, slažem se. Evo, došli smo i do kraja ovoga intervjua, samo me za kraj još zanima, dakle, je li predviđen i na kojoj razini susret sa gospodinom Željkom Komšićem? Pa vidite, Željko Komšić, on zna ljetovati u Hrvatskoj, susret možda netko da se s njim susretne ovako kao privatno, vjerojatno sve u redu, mislim, ali ne znam kako ste mislili. Da, službeni neki susret, dakle njega kao člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Pa upravo je zapravo gospodin Komšić primjer o kojem mi govorimo, znači on je zapravo uzurpirao zapravo upravo to mjesto koje pripada čovjeku koji treba biti izabran od hrvatskog naroda. Dakle, gospodin Komšić, upravo to je primjer kako nešto ne bi trebalo biti. Jel? Znači, gospodin Komšić nije izabran glasovima Hrvata u Bosni i Hercegovini.
I to je ono za što se mi želimo, za što se zalažimo. Pa mi ne možemo gledati tu, znate, međunarodni odnosi su ozbiljne naravi i tu ne možete ići voluntarizmom, znate, sad dobijete glas i tako dalje, sad je netko član predsjedništva, u ime koga i za koga. Ako je tročlano predsjedništvo, refleksija zapravo multietničke strukture Bosne i Hercegovine, onda to gospodin Komšić nije. Znači, mi u tročlanom predsjedništvu zapravo imamo predstavnika srpskog naroda i dva predstavnika zapravo bošnjačkog naroda. To nije korektno, to nije pravo, to je nepravedno i mi želimo da se ta nepravda ispravi upravo i mi promjenom ovog izbornog zakona. Na koje mi nastojimo zapravo isto tako utjecati i govoriti glasno kao članica Europske unije. I mi ćemo uvijek to isticati. Uostalom, Hrvatska i Bosna i Hercegovina su dvije prijateljske, ne samo susjedne, nego i dvije prijateljske države. Pa evo, ja vam želim puno uspjeha, dakle, u izgradnji tih odnosa između tih dviju država koje su, dakle, doista povezane na puno tih razina. Gospodine ministre, hvala lijepa na gostovanju u našem studiju i svako vam dobro. Hvala vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. A vama, poštovani gledatelji, hvala lijepa na pozornosti i doviđenja.